Još upozorenja za vratare, naravno da jedna noga mora ostati na liniji, da se ne može i ne smije sa obje iskoračiti prije šuta ispred linije gola. Da vidimo tko će biti prvi izvođač. Prvi izvođač je Borac. I to Benjamin Tatar. Tatar ili Lamhauge, jedan kratki zalet za Tatara, Tatar i pogodak, 1-0 za Borac, dakle prvi izvođač je uspješan. Ide sada stoper Soni Nateštac. Nateštac, na golu je Pavlović, isto kratak zalet Nateštata i pogodak. I on je zabio 1-1. Oba ova prva izvođača su bila precizna. Stoper Nateštat jako mirno, precizno, drugi izvođač Borca bit će napadač Lukić. Da vidimo može li Lukić biti precizan, Lukić i pogodak je Lukića. Treba sada stvarno zadržati prisebnost, koncentraciju nakon 120 minuta borbe na terenu, još i 11 terci. Evo sada ovog igrača koji je ušao u samom finišu utakmice, Eriksen, očito je vjerojatno dobar izvođač, ali da vidimo može on poravnati na 2-2, dakle on je drugi izvođač Toršavna. Eriksen i obranio je Pavlović. Obranio je Pavlović, ipak Eriksen ne uspjeva, dakle nakon dva izvedena 11-terca, prednost za Borac. Čovjek koji je proveo cijelu svoju karijeru, rekao sam u Toršavnu, od 2014. Evo nije bio precizan jer je obranio Pavlović sjajno. Treći izvođač Borca sada na redu. A to je Dino Ćorić. Dino Ćorić i on nije bio uspješan, pa je sada ostalo. Ne, ipak je poništena ova obrana, očito se nije pravilno kretao na liniji Lamhauge. To je signalizirao vjerojatno tamo pomoćni sudac. Idemo pogledati ponovljenu snimku, to je bilo interesantno da vidimo. Da, mislim da je sa obje noge bio ispred linije gola Lamhauge, tako da će Dino Ćorić imati popravni. Nakon što je promašio Eriksen malo prije, prilika za Ćorića da bude 3-1 za Borac. Da vidimo Ćorića sada drugi puta. Ćorić i sada je pogodio. 3-1. Ipak Ćorić je dobio popravni ispit, uspješno ga je iskoristio. Sada domaćini jednostavno moraju biti precizni, 3-1 je treći izvođač njihov. Ako bi sada promašio i veznjak Nielsen, onda bi Borac imao priliku u četvrtoj seriji već zaključiti priču, ali da vidimo.
Nilsen, treći izvođač domaćina i obrana, obrana Pavlovića, ali opet je bilo nepravilno kretanje na liniji. Opet poništeno izvođenje, nema naravno ovdje VAR tehnologije, pa je preuzeo ulogu pomoćni sudac koji prati kretanje vratara po liniji. I prilika evo za Nilsena, kao što je bila prilika za Ćorića malo prije. Druga. Treći izvođač domaćih, 3-1 je za Borac i ovoga puta 3-2 ipak. Četvrta serija je pred nama. Sada slijedi izvođač Borca, da vidimo, ide Piščević, jedan od iskusnih igrača. Četvrta serija, 3-2 je za Borac, jedan promašaj danas ima domaćin. Piščević ili Lamhauge, Piščević i brani vratar Lamhauge. Ovoga puta mislim da je bila ispravna kretnja. Evo prilike u četvrtoj seriji da izjednači domaćin. Da vidimo sada Lamhaugea. Da, ostala je lijeva noga na liniji, ovdje se bilo ispravno. Ako sada zabije domaći igrač, onda je opet poravnanje. Nije se moglo izbjeći niti dramu u izvođenju danesteraca, kad je već tako bilo i tijekom utakmice. Evo posao za Heinesena. Heinesen jednostavno imao veliki pritisak, mora zabiti pogodak, inače će biti meč lopta za Borac. Heinesen gol. Izjednačenje u oči pete serije. Uspjeli su se izvući domaćini u pravom trenutku, dakle još po jedan jedanestera sa svake strane, a onda ako ne dobijemo pobjednika, idemo dalje sa šestim izvođačima. Sada ide Subić izvesti jedanesterac. Peti za Borac kod nerešenog rezultata. Subić ili Lamhauge. Subić i brani Lamhauge. Nije nepropisno. Meč lopta sada za domaćine. U petoj seriji Borac imao sve u svojim rukama, imali su jedan promašeni domaći danesterac, sada su sve to kompromitirali, obranio je Lamhauge. Da vidimo tko ima sada priliku odvesti Toršan u drugo pretkolo konferencijske lige. Ostaje još jedan izvođač i to je ovaj Ene Volcen, danac, stoper. Ako on zabije, priči je kraj. Bila bi to ipak senzacija. Stvarno bi bila senzacija nakon što je Borac dobio prvoj utakmici 2-0, pobjedio s 2-0 ovdje, da ispadu na 11 terce od Toršavna. Ali priliku za prolazak ima Ene Volcen. Ene Volcen i pogodak. Toršavn je u drugom pretkolu konferencijske lige nakon drame ovdje na Farskim otocima. Borac je stvarno kompromitirao sve zapravo u ovom susjetu, nije ništa dobro krenulo za njih od samog početka i kod onog prvog primljenog pogotka u prvom povremenu, a onda se sve to raspilo na najgori mogući način i ispali su već u ranoj fazi u prvom pretkolu, a dalje ide Toršaun i saznaćemo, kaže, protivnika nakon utakmice Trefiorea Fole Eška još uvijek u tijeku. Cijeli gledatelji, hvala na pozornosti nakon ovog dugog susjeta, ostanite naravno i dalje u Sport klub, želim ugodno veće srdačan pozdrav. Doviđenja.